Pa mislim da mi odavno idemo ravno u sunce i da se taj trenutak sve više bliži. Ovo je naš predosjećaj da ćemo vrlo brzo biti prisiljeni spustiti se u podzemlje Istre, u podzemni grad 21, kao jedino mjesto gdje ćemo moći preživjeti kataklizmu 21. stoljeća. Kako je Bijenale eksperimentalna platforma Labin Art Expressa na našem putu prema izgradnji podzemnog grada, točno 150 metara ispod ovog mjesta gdje se sad nalazimo, tada smo izabrali 3 kustosa koja do sad nikad nisu radila zajedno, koji imaju sasvim drugačije kustoske koncepte i pristupe, ja bih rekao, njihove osobne pristupe suvremenoj umjetnosti. A kustosi koji su izabrali jesu Gerald Matt iz Austrije, Christian Oksenius iz Njemačke i naša domaća Branka Benčić iz Pule, odnosno Zagreba. Mi smo se nekako uhvatili ovog prostora i ovih tema na različite načine. Jednu izložbu kuriramo zajedno, to je središnji prostor Lamparne u kojoj se osim nasljeđa rudarstva u stvari i propituje nasljeđe i ideja podzemnog grada kao mjesta nekakve utopije. Međutim, svatko od nas kustosa kao konstelaciju izložbi realizira još dodatne izložbe u drugim gradovima, manje grupne ili samostalne izložbe. Ideja iza samog Bijenala je bila u stvari da se koristi uloga suvremene umjetnosti kako bi se afirmirala industrijska baština Istre. U vremenu tranzicije, u biti vremena post-rada i post-industrije, ali i utjecaja turizma na izgrađeni prirodni okoliš, pojavile su se nekakve teme koje su u stvari umjetnici u svojim radovima pokušavali činiti vidljivima. The song Right Into the Sun reflects an imminent desire of all of us for a better world, a better life, a ride which should, how can I say, end up in the warming sunbeams of an Arcadia, of a prosperous, peaceful society in harmony with nature we all would like to be in, a more human world. But it also incorporates the nightmare of an unbearable heat by too much sun. So I think there is both moments, the dangers and the chances of whatever we experience now, this incredible change of the world by technology. And I think that's one of the main issues, and it relates very, very well to Labin, as Labin also historically faced an enormous change from an industrial town, from a mining town now, maybe more to a touristic environment in town. When we started discussing the project of the third industrial art biennial here in Istria, we thought that it would be appropriate to discuss the theme of utopias in particular, because it's a land that throughout the last 100 or so years has seen a series of utopia, not only living in space but also actually modifying the space, as we can see, for example, in the city of Raši. It was very important to understand the idea of utopia and the idea of an ideal world in a critical sense, to highlight how these kind of ideas are brought about by very authoritarian ways of thinking. And this was expressed through the artists in a number of ways, some of which are directly related to the idea of utopias, but others go into post-colonial theory and feminism and all of these
sub-themes, let's say, that come out of an anti-utopic way of explaining utopias. For me, for my understanding of biennials, the most important thing is not just the exhibition of the works, but really the creation of a space for a dialogue, an intercultural dialogue between the artists and between the local public and the artists themselves. And this is something that happens naturally in normal occasions through the presence of the artist for the opening, for the parallel program, if there is such thing, for the performances and so on. Of course, this year we had to renounce to all of this because of the limitations. It was very interesting and very moving to see them trying to medicate themselves, trying to personify, let's say, the spaces and the themes and the issues, the struggles of the people of Istria, in a moment in which it was impossible for them to be present here in real life, let's say, in person. Bilo mi je zanimljivo istražiti nešto što je možda marginalizirano i o čemu se ne govori dovoljno, a to je pitanje ženskog industrijskog rada. U tom smislu umjetnica Hana Miletić još je prošle godine na rezidenciji realizirala novi rad, jednu veliku tekstilnu instalaciju koja je reprodukcija prozora arena trikotaže u Puli, znači propale industrijske firme koja je zapošljavala velik broj žena. U trenutku raspada industrije, kada puno ljudi ostaje bez posla sudbinama arena trikotaže i pogotovo velikog uljanika, ova je tema bila nekako važna kako bi je donijeli u javni prostor. Αυτό το είπα απάνω. I think the artists we invited and their works reflect the decline of the industrial age and the advancing digital revolution and also its implications on society and its way we live and work today. And for me it was important that the Biennial discusses issues and problems related to the effects of, the decline of ideology and utopia and an uncontrolled, omnipresent, universal capitalism, as well as the incompatibility of a post-industrial world of ongoing economic growth and also the waste of resources we are facing today, and how this relates to a livable environment and nature, and how all these developments, in a way, change the relation of us, of human beings and nature. La vera crosta è la verginità del monte. Tocchiamo proprio con mano, questo materiale che nessuno ha mai toccato. El hombre no aprende. El hombre no aprende de nada, no aprende de la historia, el hombre no es capaz de aprender de nada. No sé por qué. Sa svakim takvim pogoršanjem uvjeta na zemlji samo se još više aktualizira taj naš projekt podzemnog grada i prije 25 godina kada su ga zapravo njegovi ideatori Dejan Zahtila i Krešimir Farkaš i začeli na neki način, ja mislim da nisu mogli ni sanjati da će u ovom dobu, evo i 2020. godine, taj projekt gotovo dobiti i na nužnosti. Jer kada se, i ako se dogodi ekonomski krah kojeg najavljuju, nije uopće isključeno da će uvjeti na zemlji postati
poprilično nemogući. Bavimo se tim tematiziranjem odnosa između industrije i umjetnosti zato što je jasno da je ta nekakva utilitarna arhitektura i dizajn u industriji utjecao i na umjetnost. Cijeli pokreti su bili na neki način prožeti industrijskom estetikom, pa na neki način i industrijskim diskursom. Tu se ne radi o nekom veličanju industrije. Ljudska vrsta je proizvođačka vrsta i ona je jednostavno uvjetovana time da ako se neki proizvod traži, da ga ona sve više proizvodi. Tako da mi kroz to problematiziramo cijelu ovu našu potrošačku, konzumerističku civilizaciju i sve što ona implicira kao takva.